Dragi umirovljanici, poštovani gledatelji Libertas televizije, ponedjeljak je, mi smo zajedno u našoj emisiji. Moju današnju gošću i nije baš tako jednostavno predstaviti jer bi mi trebalo puno za to vremena. Ali ću reći sveučilišna profesorica, dugogodišnja voditeljica, ravnateljica Hazova Dubrovnik, s nama je danas gospođa Slavica Stojan. Gospođa Slavica, dobar dan, dobro nam došli i hvala što ste se u ovakvim okolnostima odazvali našem pozivu. Dobar dan vama i gledateljima vaše emisije. Drago mi je da ste me pozvali, a evo, izabrali smo način kad nam okolnosti ne smetaju. To je, samo do, to je samo dokaz naše odgovornosti ja bih rekla ženske odgovornosti jer u mjesecu smo ožujku pred nama je i međunarodni dan žena i gospođu slavicu sam zamolila jer je ona osoba koja se ženama puno bavila koja puno zna o ženama posebno ženama dubrovnika pa sam smatrala da je prigodno da nam uz ovaj međunarodni dan žena nešto više kaže o ženama gospođa slavica vi ste književna povjesničarka i kroz svoj rad, ja bih rekla i životni vijek, pratila sam vas da budem iskrena, puno ste se bavili ženama, ali posebno ženama Dubrovnika. Pa recite nam nešto o tome. Napisali ste puno radova i tri knjige, pa evo, da ne govorim ja, recite nam vi, izvolite. Hvala. Um, um, da, jedno, jedno razdoblje svoga znanstvenog rada doista jesam posvetila povijesti žena, premda nisam povjesničar u klasičnom smislu riječi. Što više, bila sam recimo vrlo loša iz povijesti dok sam se školovala, u gimnaziju sam imala trojku. To tako bude obično. Tako da dakle, nisam uopće očekivala ću jednog dana da će me netko zvat povjesničan, kao što me vi sad zovete. Dakle, moja je preokupacija književnost, moje naobrazba bila književnost, ali evo, slijedom okolnosti sam završila u povijesnom zavodu Hrvatske akademije i onda sam u svoje kolege, ne zanemarujući svoju primarnu ovaj, preokupaciju književnošću, sam se počela baviti naravno i povješću. Kako je došlo do tih žena? S sasvim slučajno. Dakle, e, naprosto ih je bilo nemoguće mi mojići, Dakle, ako se želiš baviti poviješću svakodnevice koju, koju sam ja istraživala u, u, dijelima hrvatskih pisaca koji su rođeni i koji su stvarali u Dubrovniku, pa bilo mi je dosadno baviti se žanrovima, što je pisac htio reći. Ma baš me briga što je pisac htio reći. Gledam gdje je tu život. I kad počneš gledati život u književnosti, onda ovaj, govorimo o ovome dijelu kojim sam se ja bavila, dakle to je recimo književnost nastala u Dubrovniku od kasnog srednjovjekovlja pa do recimo konca 19. stoljeća, ženu je naprosto bilo nemoguće mi E sad, to nije bio nekakav feministički pristup, ono žena, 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 nego naprosto sam susretala ženu iz jednog sloja društva, pa sam susretala ženu iz, iz, srednjeg sloja, recimo to iz boljeg građanskog, iz boljih građanskih kuća, a onaj svijet koji moram priznati iskreno, onaj, onaj dio svijeta tog dubrovačkog stanovništva koji je najviše ovaj, angažirao i moju emocionalnost a i moj uh, radni ovaj elan bile su žene iz puka dakle dno društva marginalke pune života pune želje za uh, osobnim rastom za uspjehom za podignućem familije i tako dalje uglavnom na temelju svih tih ovaj promatranja uh, nastale su tri knjige, ne zato što sam ja mislila da ću napisati tri knjige, kad sam napisala, ovo je bila druga knjiga u mom životu, knjiga o Dubračkoj plemkini u salonu Marije Đorđi Bona. Impresioniralo me naprosto, ta žena me impresionirala jer sam vidjela da ona živi u 18. stoljeću, a može sve pa i više nego ja. Dakle, može otputovati u Veneciju pod Trevlje. Ja Žene mogu sve. Žene naravno da ja. mogu. <laughs> ne, ne, ali ona u 18. stoljeću zna točno gdje će kupiti zavjese koje joj se sviđaju. U kojoj butizi u Veneciji će to kupiti. Mislim, meni sad da mi trebaju zavjese. Zadnja stvar bi mi bila o tome da ih kupim negdje u nekakvoj butizi. Pa makar to bilo u Zagrebu jer mi je daleko. O, A dobro, mogu li vas... Na momenat zapita kako ste vi došli do svih tih podataka? Jer znati što su one tad htjele i što su mogle, treba znati naći, jel' tako? <laughs> Olga, vi ste baš ovaj, vi baš znate potrebiti u sridu što se kaže to je ključ. Da, da, da. E, što je ključ. Ključ cijele stvari, da, pronaći, jer što je... E, počela sam sa književnošću da rekla sam da čitanje, čitanje dijela, čitanje, prečitavanje, čitanje između redova, čitanje između slova i tako dalje, ali to nije dovoljno, treba ući u arhiv. E sad, državni arhiv u Dubrovniku, osobito njegov ovaj fond koji mi zovemo fond Dubrovačke republike, to je jedno nepregledno more, to je najbogatiji arhiv istočne Europe i ovaj i moram priznati da, da mi je dugo trebalo dok sam se u njemu snašla ja <laughs> pogotovo pronašla ženu jer što je arhiv arhiv je knjižnica gdje vam lijepo piše knjiga ta i ta autor taj i ta, i pa onda znate što ćete dražiti. nego je arhiv jedna golema zbirka kojekakvih protokolarnih zapisa a Dubračka republika znamo da je bila država ono u onom punom smislu riječi i da je sve institucije države su radile i imale te svoje zapise itd. i tako dalje. Sad, znači uh, se u tome moru, ja, ja ne znam jesam li ja zapravo našla najbolje, možda su još i za mene ostali uh, ono što mi zovemo medenjaci za nekog mog mlađeg, uh, uh, nekoga kako će poslije mene doći Masljerni. i istraživati. <laughs> da, na, nasljednik, Pre, preuzetno mi reći nasljednik, jer ne mislim ja da, da sam ja nešto veliko ni stvorila ni čila, nego naprosto doće mladi ljudi koji, za koji će uvijek ostati mjesta i prostora da pronađu nešto i pišu svoje knjige sa novim zaključima, novim pogledima i možda će i uočiti nešto što ja nisam mogla i znala. Dakle, u tom arhivu uh, uh, postoje različite serije koje sam onda ja koristila uh, nastojeći u njima pronaći ženu. Uh, Muškarce je lak, lakše pronaći, jer on se uh, lakše i, uh, i danas kreće kroz različite institucije. A kamo A li žena... tako? zamislite ste tako. tako? Tak. Dakle, ženu uh, plemkinju pronaći na sudu apsolutno nemoguće. Pronaći je... Um, Uh, u nekakvim zapisnicima uh, uh, vijeća i tako dalje. Nemoguće, ona nije njima nazočila. Uh, pronaći čak kao vlasnicu neke, neke ovaj, uh, nekog uh, kapitala, neke nekretnine. Također je relativno bilo teško, premda toga ima, dakle onda u knjizi testamenata one se pojavljuju. Gospođa Slavica, imate tri, s vama se može, rekla sam, jako vas je teško predstaviti, još teže je s vama voditi razgovor, bar meni, jer vi toliko toga imate, ali imate nam za reći. Međutim, ono što bi vas htjela upitati, ove vaše tri knjige, jedna ima vrlo, ajmo reći, simboličan naziv, aj recite vi, a za, sve, sve, svih intrigira ta knjiga yes. i ovaj, mnogi ne znaju pročitati naslov, nego pročitaju vjernice i nevjernice, to bi bilo lošno. Ona se zove vjernice i nevjernice. Nevjerni. Evo, ovdje imam, ovdje imam pa ću vam je, aha, evo je, ovdje imam. Ja sam par puta, gleda ja sam falila vjernice, eh, bravo, bravo. Je, evo, sad, sam je, da, evo vjerenice i nevjernice e, dugo sam razmišljala dala sam naziv zato što je unutra i cijeli, cijela nalepeza žena e, uglavnom iz, rekla sam žene koje su stup dubrovačkog društva dakle one stoje na marginama ali zapravo nose cijelo dubrovačko društvo zašto jer ih je puno e, recimo samo sluškinja u dubrovniku je bilo 40% stanovništva grada su bile sluškinje E, pa kad tome pribrojite ovaj, pekarice, zeljarice, mljekarice, ledarice, da ne mogu se više sjetiti, škoga sve ne, uljarice, dakle, što su prodavale, babice, žene koje su se bavile liječništom, naravno, ne mislim u smislu su bile školovane sad u padovi ili boloni za medicinu, ne se... nego naprosto ispuka žene koje su znale što šta, možda nekad i vraćat pa i varat. Dobro, gospođa Sajca, koje su to žene, kad govorimo o ženama, ovaj, reći ćete nam, koje su obilježile Dubrovnik, koje su u, se, u vašim knjigama o kojima najviše govor, kojima dobrim dijelom govori, ajmo tako reći. E, dobro, ako izuzmemo ove vjerenice i nevjernice koje označavaju zapravo sve žene jer kad uzmete sve žene na ovom svijetu pa i danas su vjerenice barem u jednom trenutku svog života su se osjećale da su nečije vjerenice bile, bile, to, bile, to, bile one to u virtualnom smislu riječi ili u doslovnom ili su nevjernice dakle u smislu da su nevjerne najprije samoj sebi da. a onda svojoj obitelji svojoj domovini bogu i tako dalje dakle sve žene ovog svijeta, pa i Dubrovnika, se mogu podijeliti na te dvije kategorije. Zato sam tako jedan široki naziv e, da dala toj knjizi. A, što se tiče e, žena iz visokih građanskih slojeva, znamo da su Dubrovniku to bili Antonini i Lazarini, premda su bile i druge bratoštine, šta znam, bratoštine Zlatara, bratoštine Krojača i tako dalje. One su... E, bile na možda dosta bliže pojmu Dubrovačke gospođe nego što su uopće ikad mogle promisliti da će postati i nisu naravno nikad to mogle biti Dubrovačke sluškinje, Dubrovačke marginalke koje su izlazile iz intime svoga doma i na ulicama grada prodavale koje kakve stvari itd. Dakle, te građanske Dubraške žene, sam uobličila u u liku sestre Ruđera Boškovića, zato ta knjiga nosi naziv po njegovoj sestri Anici Bošković, koja je bila, to se u Dubrovniku zvalo, filja i nupta, dakle neudata kći građanska. Mislim, filja i nupta je bila svaka neudata kći, ali plemići su se uvijek potrudili da njihova kći ili bude udata, ili bude e, časna sestra. Ona nije nikad ostajala doma. U ovom slučaju, to se događalo u građanskim slojima, u ovom slučaju u obitelji Ruđera Boškovića Anica je imala tako jednu ekskluzivnu situaciju da je mogla ostati doma, biti u svoju majku i braću, dakle ne, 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 udati se, ne, a ne biti časna sestra. Dakle, jedna vrlo tako jedna, jedna uloga privilegirana. E, zašto je ona bila privilegirana? Bila je privilegirana zato što nitko u kući nije bio oženjen. E, I onda filja i nupta neudatak čiji se nije morala baviti e, dječurlijom svoje braće, odgojem, dakle biti zapravo neke vrste sluškinja u kući. Filja i nupta je bila nezahvalna uloga. Ostati doma, ne udati se, dakle puno bolje je bilo poć onda u samostan pa si sa svojim životom nešto učinio a fila je nuta bila jedna dakle jedna osoba svakome na ispomoć a sa vrlo malo poštovanja sa strane eto anica je bila intelektualka bila je samoškolovana i ovaj i ona je uspjela sebi uz pomoć dakle, obrazovane braće koja kažem nisu bila oženjena i majke koja je također bila obrazovana žena imati jedan jako lijepi život a poživjela je i, i, i dosta godina tako da je ovaj to e... je ta priča o Arici i građanskoj ženi i ako želite da kažem nešto o Vladiki da pače. <laughs> već sami nazivi intri, intriganta, mnogo ljudi me pitalo ima li veze, veze ovaj, to što se u Dubrovniku kaže vladika nešto sa trnogorskim vladikama vladikama a, a tu nema nikakve veze mislim vladika uh, za Dubrovačku ženu dolazi naravno od glagola vladati ne? a ne misli se pri tome da ona bila nekakva cesarica ili kraljica nego je bila gospodarica kuće u pravom smislu riječi. Ono što mi kažemo da je nosila tri kantuna kuće, a muž je li četvrti. Mi, ja mislim da je Dubrovačka vladika u, najčešće nosila sva četiri kantuna kuće. A to je obično. <laughs> <laughs> Tako da, ovaj. ovdje je riječ o jednoj, također jednoj osebujnoj ženi za koju sam imala sreću a to je vrlo rijetka sreća i to se rijetko u arhivu, u arhivu može naći. Da sam pronašla njena pisma. Oh, okay. Pronašla sam njena pisma k čeri, uh, i čovjek je u pismima uh, iskren. Da, tu je uvijek iskreno, da. da. Možda si neiskren kad pišeš nekakvu molbu ovaj, državnim vlastima ili ne znam, tražiš posao pa ljudi dosta slažu. Ali kad pišeš svome djetetu, a ona piše kćeri. E, to je to uvijek želi vijek, smena, da. Onda nema laži. Tako mm. da dakle, tih, ne mogu se više sjetiti koji broje, svakako više od deset. Cijeli jedan epistolari pisan djevojci mladoj, koja je na školovanju u jednom samostanu u, ovaj, u veneciji i kojoj je ona zapravo na jedan iz, neizravan način želi otvoriti oči da, da ona izbjegne u životu sve one nevolje u koje se ona sama bila uvalila. A vi znate da je to nemoguće u životu. Gospodina Slavica, kak, kakvi su bili međusobni odnosi tih Dubrovačkih žena? Možemo li govoriti već u ono doba o nekom ženskom zajedništu. Aha, vi ste, vi ste, vi, vi ste ovaj, začeli pitanje, ovaj, jedno vrlo aktualno pitanje, moment o koje se trenutno ovaj, može susresti, a to je pitanje o, fenomena women's. Dakle, žensko zajedništvo unutar jedne, jedne zajednice. Zajednice, da. E, teško možemo govoriti na razini e, svih žena grada, dakle svih kategorija žena, vladika, ovih filja i nupta, možda su e, od građanskih žena, možda je među njima i postojala neka vrsta zajedništva, razumijevanja. Ovaj, Međutim, ako tome dodamo marginalke, onda je između njih bio takav jaz, kao, ja naprosto danas ne mogu s ničim usporediti koji je bio jaz između gospođe koja je bila vladika ili bogata građanska kći i nesetne sluškinje koja je radila u njezinoj kući. Dakle, to je bio ne, ne jednostavno među samim služavkama Među kategorijama tih marginalki također je teško dolazilo do tog fenomena womans, osim baš uh, kad su u posredi uh, sluškinje koje su birane, znate i sami da su ti, ta vlastela birala između svojih kmetova tamo po, po, po primorju, konavlima i već gdje su ih imali, dovodili te još mla, male curice od desetak, dvanest godina, često ih i ovaj I, i one, su, uh, one su uvijek u gradu imale nekog svog, u smislu da je neka ranja tetka, sestra njenog oca ili nekog rođaka iz obitelja, dakle nekog bliskog je ona uvijek imala, pa i više bliskih osoba u gradu i ta povezanost služavki a one su te starije ž, ž, služavke koje su ipak imale nekakav drugčiji malo status, koje su naučile kako izbjeći mnoge nevolje tog života služinačkog po gradu i mogle su ih instruirati. Dakle, one su te žene, malo starije od njih koji su se bavili istim sličnim poslovima, nazivale tetke, čak i onda kad im nisu bile tetke. I ta prisnost između tih mladih služavki i tih takozvanih tetaka, eh, pa to bi se moglo nazvati nekakvim, nekakvim, eh, nekakvim womansom, jer eh, eh, gdje je to postojalo, tu je mlada djeveka mogla izbjeći recimo trudnoću. Silovali su je u kući, dozvali Aha. i gospodar i njegovi sinovi. Onda, je, onda bi joj tetka rekla, to ona nije, nije znala kako djeca dolazi na svijet često se vidi iz tih sudskih zapisnika ona jadnica dolazi na sud nakon, nakon što je dijete negdje ostavila batila nema, nema ni emocionalni odnos prema malom djetetu kad je ona sama dika I, ovaj, i onda se vidi ovaj da, da su te tetke imale odnosno starije sluškinje s kojima su bile povezane imale dobar utjecaj poučile bi pa ako ništa drugo Uh, ako, ako, je to i bilo i falso, u nekim slučajevima je uspjelo kako se recimo zaštititi, postali su neki načini zaštite od trudnoće i, i, načini izbjegavanja, napastovanja. Nije to bilo jako, jako učinkovito, ali bila je neka vrsta pomoći, utjehe. E, gospođa Slavica, rekla sam, možemo mi nekoliko emisija sama odraditi, ovaj, ali e, iz svega ovoga e, je jasno da je uloga žene, posebno u obitelji, e, već tad e, bila jako značajna. Možete li to ukratko negdje staviti u kontekst žene onda i danas? Dakle, mjesto žene u tom svijetu Republike... U tim prošlim stoljećima bilo je definitivno s unutrašnje strane vrata. Da. E, ja sam vam spominjala žene koje su prodavale pekle kruh na otvorenim ulicama grada, na otvorenim prostorima grada, dakle, na ulici su bile te peći, ovaj, mjesile su krug, dakle, činile neke pokrete tijelom koje, možete zamisliti te rijeke mornara, trgovaca koji su dolazili to je to izazivalo. Ne? nekako nekakvu pobuđivalo je nekakve porive i, ovaj, i tako da je na, na nekakav način neizravni žena uh, riskirala uh, pitanja njene moralnosti pitanja njene časti upravo tim ulogama u vanskom, u mislim na vanjskim prostorima grada one nisu bile dobrodošle, ali su neke žene naprosto ostavši u dovice samohrane majka, šta je mogla drugo nego na neki način zarađivati za kruh. E, I... A život ju je, majka ju je, svečenici, poučavali su je, je da je njena uloga s unutrašnje strane kućnih zidova, što je bilo točno i bilo je sigurno za nju. Čak ni to nije bilo uvijek sigurno, plemići su znali i provaliti uh, unutar uh, tih malih potleušica pa silovati djevojku koja im se sviđala, koja im je zapala za oko. Uglavnom, ovaj, ta, taj kućni prostor njima je otvarao ulogu koju su one imale i ispunjale su je, a to je uloga supruge, uloga majke, uloga domačice, uloga odgajateljice, uloga od vjerovjesnice, njegovateljice, pa i, i liječnice. Liječila je mislim, doktor se pozivao, bila su četiri doktora u Republici, ovaj. Tako da nije, nije, nije se moglo doći do doktora baš kao što mi danas možemo doći, nego je onda najprije majka pokušavala nešto sanirati. Što biste poručili suvremenoj ženi danas? Pa svakako suvremena žena ima puno prilike izaći van iz zidova kuće i dobro je da izađe iz zidova kuće. Jedino mislim da nije dobro kad žena potpuno napusti zidove kuće. I kad tu sigurnost i povjerljivost koju joj je uloga žene namijenila, potpuno izostavi, onda mislim da, da, ovaj, da to nije dobro i da tu treba naći nekakvu ravnotežu. Uh, bit naravno, zatvoren ne može biti nikome ideal biti zatvoren unutar tih zidova kuće, ali, ali te kino, žene kino? su. Te, te žene su znale odgojiti velike muževe i žene ovoga grada. Upravo njihovim trudom, njihovom, njihovom brigom za, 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 za njihov rast, za, za, za njihovu nauku, što, što će naučiti u životu, što će, što će tražiti od života, na koji način će se kretati kroz život. Dakle, tu je uloga žene bila nezamjenljiva jer Evo, gospođa Slavica, nećete vjerovati, na kraju smo, vrijeme nam je isteklo i ja bi upravo sa ovim i završila ovu našu današnju emisiju. Zahvaljujem vam se što ste našli načina da sudjelujete u emisiji koja je sigurna sam bila jako korisna svima nama, a posebno našim dragim gledateljicama. Hvala vam puno i vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala vama baš je brzo prošlo brzo je prošlo jest vrijeme nam istekne uvijek nam fali vremena ali ovo je bilo ja bih rekla korisno i nadasve dobra poruka svim ženama i svima nama hvala vam još jedanput dragi umirovljenici poštovani gledatelji libertas televizije na kraju smo i ove naše emisije drage gledateljice čestitamo vam dan žena mislim da je gospođa slavica poslala onu važnu poruku žena je uvijek bila temelj obitelji bila je iza vrata ali je i sad ispred vrata međutim ne zaboravimo na tu ulogu ostanimo čvrste ostanimo snažne čuvajmo svoju obitelji i sretan vam 8. mart hvala vam lijepa